Ivane. Sve je jasno, ideja super. Sredini je ostao malo smrznut. Šta su mu ladne ruke, smrza si se ko... Ko desert. Ali je posalo. Mislim da je vrijeme da se malo stopliš. Se dobro osjeća. Ukupan zbroj bodova. Gorana 114. Ivane 120. Ivane, ti si novi master. Ne znam šta bih rekao, bezriči sam. Ja koji uvijek pričam, nisam još svjestan situacije. Premša, čestita. Hvala puno. Svaka čeva. Jesi svjestan? Nisam. Jesi svjestan? Nisam. Mama će bit... Ja mislim njezim ričima, ovako ću to primit, sam mogu umriti. Ovo najviše posvećuje njoj. Dokazao sam sebi da mogu, dokazao sam puno ljudi da mogu, ali ovo je kruna nekog mojeg uspjeha i truda. Živjeli! Ja niti sam tužna, niti sam razočarana, da pače, ja sam pre sretna, mislim, ono, druga, alo.